Ja bih i ovim putem pozvao građane Bugarske nacionalne manjine koji imaju pravo glasa u Republici Bugarskoj u ime grupe građana Najbolje za Pirot da izađu na predstojeće izbore u Bugarskoj i da daju podršku našoj partnerskoj prijateljskoj organizaciji Zelenom pokretu Bugarske, odnosno listi Demokratska Bugarska i njihovom predsjedničkom kandidatu. Виждам от тяхната програма, че ние имаме така еднакви ценности с тях. Борбата, виждам, че така борбата за срещу вецовете в Стара планина е била основна тема. Борбата срещу корупцията в Пирот също. Подобни са и темите на Зелено движение и на Демократична България в България. За това призовавам всички хора с българско гражданство в Пирот и околните села, да подкрепят Демократична България с номер 30 на изборите на 14 ноември, както и нашият кандидат за президент Иван Панов, който е с номер 19. Най-близката секция за гласуване на изборите на 14 ноември в Царство, в Демократичния град. И според мен така подкрепата за Демократична България ще означава и добруване включително и за региона на Цар Пирот и Пирот, колкото в нашата програма, като част от нея е възобновяване на влаковата връзка между двете държави, издаване на карта българин, която означава всеки етнически българин да може да работи, да учи в България без никакви допълнителни проблеми, да прави бизнес също така. Много по-лесно издаване на работни визи за сръбските граждани в България, така че те да могат постоянно да изкарват не само постоянно, но допълнителни доходи, тъй като в България в момента има дефицит на работна ръка, заплатите все пак са по-високи, отколкото в Сърбия. Може би зона ще не допълни. Да изкористим прилика да се бавим пре свега на посети нашим партнерима и пре свега приятелима. Зелено движение, кои су членови коалиције, мисли носиоци коалиције Демократична България. Господин Панев је већ био у посети Србији, ово је већ друга посета. Разговарали смо о заједничкој сарадњи око заштити животна средини и екологије. I dosta toga u programu što imaju, u svom programu imaju i kao akcija gde smo stavili konkretno kada je u pitanju ovaj deo okruga, to je na zaštiti Stare planine i same Stare planine i oko vodoizvorišta i oko reke Nišave i oko zajedničkih projekata gde možemo da konkurišemo u međunarodnim fondovima koji akcije nastavljaju na zaštitu životne sredine, ali takođe smo i progovarali oko izgradnje prečistavača i u Pirotu i u Dimitrovgradu. Na taj način bi sigurno zaštitili samu reku i njen vodotok prema Nišu. Takođe smo, da ponovim samo oko izdavanja radnih viza za građane i Dimitrovgrada i celog ovog regiona i Pirota, da ljudi koji žele da preko leta, naročito mladi koji žele preko leta da rade ugostiteljstvo na moru, da mogu lakše da dobiju radnu vizu. Otvaranje kulturno-informativnog centra u Pirotu, znači to je u planu i programu zvaničnom koji stoji na sajtu partije. Takođe smo razgovarali oko dovođenja investitora, znači uz podršku Vlade Republike Srbije, a ja sam siguran, ne 100%, nego 1000%, sam siguran da će buduća vlada biti sastavljena i od Demokratična Bulgarija, Demokratsku Bugarsku, gde će biti sigurno u novoj vladi i imaće mogućnost da utiče upravo na toj strani na kojoj mi stavljamo akcenat. I oko tih međugraničnih saradnji i međudržavnih projekata gde imamo mogućnost da učestvuju i same opštine, tako da nadam se da posle izbora ćemo razgovarati kako da konkretizujemo i realizujemo te projekte. Ja bih iskoristio priliku da se zahvalim svima onima koji su iskoristili to pravo sa dvojnim državljanstvom, pre svega akcenat na građane Pirota koji su imali mogućnost da na prošlim izborima glasaju, da se zahvalim, a pozivam sve oni koji imaju to pravo sa dvojnim državljanstvom da izađu na predstojeće izbore i glasaju za
demokratsku Bugarsku ili demokratična Bulgarija broj 30 i za predsjedničkog kandidata Ozana Panova koji je borac za protiv korupcije i svega onoga dokazan borac i ljudi ga znaju u Bugarskoj za sve što se zalagao, on je na broju 19. Tako da uglavnom, kažem, ponovio sam ono, znači izbori su 14. 11. Ovog meseca, najbliže mesto je kulturno-informativni centar u Dimitrovgradu gde će biti sekcija za glasanje.